Selamu alejkum. Wa alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kako si, Ahmede? Dobro, hvala Allahu. Hoćeš li mi dati, molim te, kilogram brašna? Aha, sačekaj me 1 sekundu da preciziram vagu, kako bih ti dao tvoj hak potpuno, bez manjkavosti. Izvoli, ovo je kilogram brašna. Allah te nagradio. Uvjerio sam se da si povjerljiv trgovac i nisi poput onih koji zakidaju na vagi. Teško njima. Pa kako si ti, Ahmede? Dobro, hvala Allahu. Gdje si ti, Omere? Nisam te odavno vidio u džamiji. Bio sam zauzet pranjem kukuruza, pa sam klanjao u mesdžidu koji je blizu njive, Ahmede. Prihod je ove godine bio veliki, alhamdulillah. Hoćeš li prodati sav prihod ove godine ili ćeš nešto i sačuvati? Pa nešto ću sačuvati, a ostatak ću prodati kako bih kupio pšenicu, jer ja nisam sijao pšenicu ove godine, a ti znaš da koristimo pšenicu za hljeb. Da. Kada namjeravaš ići na pijacu da prodaš svoj prihod? Sjutra, inša Allah. Doći ću sa tobom, jer želim da kupim neke stvari na pijaci. To me veoma raduje. Dajte mi 3 kilograma naranđi. Evo najboljih naranđi za najbolje mušterije. Ova i ova. Izvoli 3 kilograma naranđi. O čovječe, daj ljudima njihovo pravo. Tas naranđi nije pretegao. Zar sumnjaš u moje manet? Evo, uvjeri se sam. Tas naranđi nije pretegao. Ovo je zakidanje. Poštedi mi tvoga buncanja, kod mene nema naranđi za tebe. Banane, odlične banane. Želim 3 kilograma banana. Moje banane su domaće i odlične. Izvoli, gospodine, 3 kilograma banana. Šta je ovo, Ahmede? Vidim da je količina mala i ne dosiježe 3 kilograma. Šta je ovo, trgovče? Zašto se razlikuje jedan tas od drugog? Jedan tas je teži, a drugi je lakši. Šta se ti miješaš? Hoćeš li da kupiš banane ili da se miješaš u moj život? Ovo što ti radiš, o trgovče, spada u zakidanje na vagi, a teško onima koji zakidaju na vagi. Zar me optužuješ za moju povjerljivost? Idi od mene prije nego što pozovem svoju djecu, pa da te izudaraju sve dok se ne opametiš. Čovječe, rekao sam ti, vrati mi moj imetak. Ne želim da išta kupim od tebe. I ovaj se žali. Da vidimo zašto se žali. Zbog čega podižeš svoj glas, dragi moj brate? Ahmede, tražio sam od ovog trgovca kilogram krompira i nakon što je izmjerio krompir, mislio je da ga ne vidim, te je uzeo jedan krompir sa tasa i vratio ga u vreću. Zato sam odbio da išta kupim od njega. Mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Danas smo vidjeli različite vrste ljudi koji zakidaju na vagi. O trgovče, daj čovjeku njegovo pravo i nemoj biti od onih koji zakidaju na vagi. Ne dam mu ništa, ni krompir, ni pare. Eto ti sad. Nemoj da spaješ 2 grijeha. Vrati čovjeku njegov imetak. Evo, ovo su tvoje pare. Idi, ne želim više da gledam tvoje lice. Zrno pšenice je kod mene poput zlatnika. Bujrum, ti koji želiš pšenicu, izvoli kod mene. Bujrum, ako želiš prodati kukuruz po najboljoj cijeni.
Hajde Omere, prodaj svoj prihod. Zaista mi je teško palo sve ovo što se desilo u ovom danu. I meni također, Ahmede. Hajde da odemo ovom trgovcu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam kukuruz kojeg želim prodati u zamjenu za pšenicu. Daj to što imaš. Evo sad ćemo mi to sve fino. Želiš pšenicu za kukuruz? Da. Šta to radiš o prodavcu? Radim to što vidiš. Vidim da puniš kukuruz kojeg si uzeo od Omera, a kada si mu dao pšenicu u zamjenu za kukuruz, nisi navršio mjeru do vrha. Mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. O čovječe, nemam vremena da gubim sa tobom. Da nastavim ili ćeš kukuruz uzeti natrag? Da, nastavi, ali nemoj zakidati na vagi. Šta kažeš? Kažem da je ono što upravo radiš zakidanje pri mjerenju, a teško onima koji zakidaju pri mjerenju, kako nas uzvišeni obavještava kada kaže: teško onima koji pri mjerenju zakidaju, koji punu mjeru uzimaju kad od drugih kupuju, a kad drugima mjere na litar ili na kantar zakidaju. Kako ne pomisle da će oživljeni biti na dan veliki, na dan kada će se ljudi zbog Gospodara svjetova dići. A upravo ti, o trgovče, izlažeš sebe ovoj kazni, zato što uzimaš od ljudi više, a njima daješ manje, ne dajući im njihovo pravo. Stišaj glas, o čovječe. Zar želiš da me obrukaš pred trgovcima? Zar se plašiš bruke na dunjaluku, a ne plašiš se bruke na onom svijetu? Uzvišeni Allah je onima koji zakidaju zaprijetio bolnom kaznom na sudnjem danu. Zar nije bolje po tebe da radiš shodno riječima uzvišenog? Napunite mjeru kad mjerite na litru i pravo mjerite na kantaru. To je bolje i posljedice su ljepše. Mjera koja se ovdje spominje u ajetu je ispravna mjera i pravda. O trgovče, zar želiš da tebe i one poput tebe, koji na vagi zakidaju, zadesi patnja slična onoj koja je zadesila Šuajbov narod? A šta se to desilo Šuajbovom narodu, o mladiću? Oni su činili širk uzvišenom Allahu i živjeli su raskošnim životima, ali su pored toga zakidali na vagi, pa ih je Allah uništio i niko se od njih nije spasio. Kako niko? Jel baš niko? Osim onih koji su vjerovali u Allaha i poslušali Šuajbov alejhi salatu wasalam savjet i sustegli se od činjenja grijeha i zakidanja na vagi. Na posljednjoj džumi sam čuo da će oni koji zakidaju na vagi stajati na sudnjem danu, da će im znoj dostizati čak do visine njihovih ušiju. Kao što kaže pjesnik, teško i teško onome kod dženne čija je širina koliko nebesa i zemlja prodaje za zrno ploda kojeg na vagi umanji. A za zrno koje je zadržao kupuje dolinu u džehennemu u kojoj se brda tope. Šta? Zar me čeka takva kazna? Zaista sam bio u teškom nemaru. Gospodaru, oprosti mi. Gospodaru, smiluj mi se i oprosti mi sada. Neću zaboraviti riječi uzvišenog. Napunite mjeru kad mjerite na litru i pravo mjerite na kantaru. To je bolje i posljedice su ljepše. I molim uzvišenog Allaha da mi pomogne u vraćanju oduzetog prava njihovim vlasnicima, kako ne bi bio kažnjen u džehennemu zbog zakidanja. Allah primio tvoje pokajanje i podario ti bereket u halal i metku kojeg ćeš sakupljati. Allah vas nagradio svakim dobrom. بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين Teško onima koji pri mjerenju zakidaju.
koji punu mjeru uzimaju kada od drugih kupuju, a kada drugima mjere na litar ili na kantar, zakidaju. Kako ne pomisle da će oživljeni biti na dan veliki, na dan kada će se ljudi zbog Gospodara svjetova dići.